Naravno, ostale struke koje su vezane za ovakav zahtjevan projekt. Zajedno sa mojim kolegom Lazarevićem, zajedno smo i studirali, složili smo program kako se ovakav projekt može obnoviti, pri čemu trebamo istaknuti da je katedrala u Zagrebu jedina katedrala kad se gleda koja je bila najbliže epicentru potresa i kao takva koja je dobila stradanja i na osnovu... U prvom redu zahvalio premijeru i vladi, ministrici, također i ministarstvo graditeljstva na svemu onome što su učinili u prvom redu ovdje za katedralu, ali isto tako svim stručnjacima koje ste malo prije čuli i stručne podatke koje su oni iznijeli. Svi znademo da taj veliki projekt nadbiskupija ne bi mogla sama, nego uz pomoć vlade i dobrih ljudi koji ovdje rade i svoje znanje i sve ono što znaju ulažu u ovaj jedan vrlo važan i jedan od najvažnijih projekata i najtežih, kako kažu, u cijeloj Europi što se tiče obnove. Evo, ja bih zahvalio još jedan put i izazvao Božji blagoslov i vjerujem da će to biti što prije, da ne moramo čekati 10 godina, da će to vjerojatno biti bliže 5 godina nego 10 godina. Kada bi mogli vjernici onda doći na misu? Pa evo, ja mislim da je to najbolje pitati inženjeri, oni to bolje znaju. Ja vjerujem da će to daleko prije biti što se tiče unutrašnjosti, a ove druge vidit ćemo što, kako se kaže, što struka kaže. Nama je najvažnije da budu vjernici sigurni. A druge strane, i da se ugodno osjećaju, mislim, među skelama nemate taj osjećaj sakralnosti svega onoga što u crkvi kada dolazimo treba ne osjećati. Svako dobro. Doviđenja. Idemo malo.